Sada HDZ mora iznjedriti tog kandidata, što se viđe ovdje po saborskom odnosu? Pa dobro, HDZ ima preko 200 tisuća članova, vjerujem da će se naći između 200 tisuća članova jedan koji će se prihvatiti tog resora. Meni osobno bi bilo drago da to bude osoba koja je stručna, jer obnova kasni, obnova nije još ni započela u Zagrebu, na Banovini nešto onako diskretno, polako, a ljudi žive u kontejnerima i bilo bi najgore da još jedno ljeto i još jednu zimu moraju preživjeti u kontejnerima. Znači, to treba biti osoba koja će konačno pokrenuti stvari sa mrtve točke i riješiti probleme ljudi koji žive uistinu u uvjetima koji nisu prikladni i primjereni 21. stoljeću.